Revitalizaciji Donje Posavine, obogaćivanju turističke ponude mjesta Čigoč, prvog europskog sela Roda, ali i unapređenju ruralnog razvoja na području grada Siska, trebao bi doprinijeti Ornitološki centar Čigoč, zajednički projekt grada Siska i javne ustanove Park prirode Lonjsko polje. Idejno rješenje centra predstavljeno je u Društvenom domu u Čigoču. Podsjećam da smo 2017. potpisali sporazum o zajedničkoj provedbi projekta za koje i ja, a i ravnatelj Parka prirode Lonjsko polje vjeruje da će zaista kvalitetno pridonijeti revitalizaciji Sisačke Donje Posavine, ali dati jedan potpuno novi kvalitetni sadržaj samom Parku prirode. U 2018. smo realizirali kupovinu preko 444.000 metra kvadratnih koji se nalaze tu u našoj blizini, gdje imamo neke gospodarske objekte koje ćemo iskoristiti, ali ono što je najvažnije, imamo ogroman prostor koji će nam omogućiti da stavimo sve sadržaje koje želimo. Ornitološki centar uz novu će građevinu obuhvatiti kuriju Oberhofer Hangi i prateću gospodarsku zgradu, koje će biti temeljito obnovljene i prilagođene novoj funkciji. Naime, mi smo u protekle 3 godine investirali više od 30 milijuna kuna u obnovu prijemnog centra u Krapju, izgradnju onog prijemnog centra u Repušnici i evo sad novog posjetiteljskog centra Crna Roda u Osekovu. Ovaj projekat je važan utoliko što i već prema nekakvim prvim procjenama njegova financijska vrijednost je puno veća od svih dosadašnjih investicija. Ornitološki centar sadržavat će među ostalim izložbeno-interpretacijski prostor, istraživački centar s laboratorijima za ornitološka istraživanja te trg s amfiteatrom. Ovaj projekt odgovara na potrebe javne ustanove Park prirode Lonjsko polje na način da rješava problem dolaska velikog broja posjetitelja odjednom, njihov prijem, osnovne informacije, zatim interpretacijski centar u kojem se mogu upoznati sa specifičnostima ovoga područja, vanjski prostori ornitološkog centra u kojima postoje edukativni parkovi gdje se djeca, roditelji mogu dodatno educirati, gdje postoje interaktivne igraonice, apisari, hraništa za ptice itd. pa sve do smještajnih sadržaja koje su nadopuna lokalnom stanovništvu. Nama je Čigoč kao mjesto posjeta preko 60% interesa naših posjetitelja i s obzirom na infrastrukturu koju ovdje do sad imamo, ona nije dostatna da bi se turizam sustavno i planski mogao provoditi. Znamo da se turizam nigdje, a posebice na zaštićenim područjima ne bi smio događati, već bi ga trebalo ciljano provoditi. Pa onda u tom smislu ovakva infrastruktura će doprinijeti da se on kvalitetnije provodi. U sklopu projekta bit će uređen i edukativni park te observatorij za promatranje ptica. Mnogi ne znaju zapravo da je u Krapje Đolu na području Parka prirode Lonjsko polje 1963. godine proglašen prvi ornitološki rezervat u Republici Hrvatskoj. Naime, tamo se gnjezdi između ostalih kolonija i gnjezdi naša poznata žličarka, čaplja koja se nalazi na amblemu javne ustanove, ali zapravo preko 250 vrsta ptica. To zapravo govori o vrijednosti i biološke raznolikosti onih ciljenih vrsta staništa koje ovdje moramo zadržati i na ovakav način osigurati i održivo s njima upravljati i razvijati. Važnost je velika budući da će predviđati ne samo smještene kapacitete za sve edukativne skupine, nego i za istraživačke skupine. Bit će ovdje i ljudi koji će se brinuti o tim životinjama, bit će poseban centar za ozlijeđene ptice koji će se o njima brinuti, a bit će jednostavno i neki sadržaj za putnika namjernika koji jednostavno dođe i želi uživati u prirodnim ljepotama našega parka prirode. Poseban izazov je uvijek raditi u prostorima koji su zaštićeni prostori prirode, jer kako sagraditi jedan sadržaj koji nije tako malen, koji je zapravo infrastrukturni sadržaj, a da ipak sačuvate prirodne vrijednosti. Kako ne narušiti tu prirodu, nekako se uskladiti sa krajolikom. Ako uzimamo u obzir da 1/4 ukupnog broja turista koji dolaze u Hrvatsku kao glavni motiv dolaska uzimaju prije svega u obzir prirodne ljepote, odnosno zaštićena prirodna područja, onda u svakom slučaju niti Lonjsko polje nije izuzetak. Mi moramo za to biti spremni i s obzirom na sve veći interes posjetitelja za zaštićena područja na razini Republike Hrvatske, sigurno da će to imati i određene pozitivne posljedice za Park prirode Lonjsko polje. Pripremni radovi na uređenju parcela gdje će biti smješten Ornitološki centar Čigoč već su počeli.